Pozdrav svima! U ovom videu riješit ćemo državnu maturu iz prethodne školske godine, 2022. na 2023. I to ispit više razine iz matematike, jesenski rok. Pa krenimo. Dakle, prvo su na redu zadaci višestrukog izbora, njih 24. Prvi zadatak nas traži da izračunamo koliko je 1 kroz četvrti korijen iz 125. Prvo ćemo zapisati to kao 1 kroz četvrti korijen iz 5 na treću potenciju. Zatim 1 kroz 5 na 3/4. Dakle, broj 3 koji je bio u eksponentu broja 5 ide u brojnik, a stupanj korijena ide u nazivnik. I sad još pretvorimo to u potenciju bez razlomka, a to je 5 na minus 3/4. Ili odgovor pod D. Drugi zadatak. Čemu je jednak izraz 1 minus 2y sve na kvadrat? Kod kvadrata binoma dozvoljeno je promijeniti poredak članova. Dakle, 2y minus 1 sve na kvadrat ili odgovor C. I već smo na trećem zadatku. Cijena kino ulaznice povećala se za 25%. Ako cijenu kino ulaznice označimo sa x, ovo povećanje možemo zapisati 100% plus 25%, odnosno 1,25x. Za koliko je posto potrebno smanjiti povećanu cijenu ulaznice? Ovo ćemo označiti sa drugom nepoznanicom y, odnosno množenjem s nekim decimalnim brojem, da bi to konačno povećanje iznosilo 15% u odnosu na početnu cijenu. Ovih 15% naravno zapisat ćemo kao 1,15x. I sada u ovom koraku podijelimo sa 1,25x. Dobit ćemo da je y jednako 1,15x kroz 1,25x. Možemo sad pokratiti x i x i nakon toga izračunati da je ovaj decimalni iznos 0,92. Nakon toga od 1 oduzmemo 0,92 i to će nam reći za koliko je posto potrebno smanjiti povećanu cijenu. A to je 0,08, odnosno 8%. Četvrti zadatak. Kolika je vjerojatnost da je pri bacanju kockice na čijim se stranama nalaze brojevi od 1 do 6 pao neparan broj ili broj manji od 4? Dakle, nama odgovaraju brojevi 1, 3, 5 koji su neparni, te također broj 2 koji je još od preostalih brojeva manji od 4. Prema tome, vjerojatnost ovakvog događaja će biti 4/6 ili odgovor C 2/3. Peti zadatak. Kojoj je od navedenih jednadžba jedno rješenje 3 minus drugi korijen od 9 minus 4c kroz 2? Sjetimo se, na ovom mjestu u formuli za kvadratnu jednadžbu nalazi se uvijek minus b, što će reći da je član b ili koeficijent b jednak minus 3. Dakle, odbacujemo rješenja C i D. A sada da vidimo kakva je diskriminanta kod kvadratnih jednadžbi ponuđenih pod A i pod B. Diskriminanta je u A slučaju b na kvadrat, to je 9,
minus 4 puta koeficijent a je 1 i koeficijent c je zapravo minus c, što iznosi 9 plus 4c. Dok je u b slučaju diskriminanta opet b na kvadrat, minus 4 puta 1 puta koeficijent c koji je ovdje upravo jednak c. I sad smo dobili točno istu diskriminantu kao u ponuđenom rješenju. Dakle, odabrat ćemo odgovor B. U šestom zadatku pitanje je koliko iznosi diskriminanta kvadratne jednadžbe x plus 6 na kvadrat jednako je 0. Jedino rješenje ovakve kvadratne jednadžbe je x1, 2 jednako je minus 6. To je dvostruko realno rješenje, dakle diskriminanta mora biti jednaka 0. U slučaju pozitivne diskriminante 36 bila bi dva realna rješenja koja su različita. U sedmom zadatku tražimo na kojoj je slici prikazan graf funkcije f od x je minus 2x plus 4. Minus 2 je nagib ovog pravca i on nam govori da je riječ o padajućem pravcu koji sječe os y u točki 4. I to je upravo ovaj tu pravac ponuđen pod B, jer su C i D rastući pravci, pa njih odbacujemo zbog toga. A B je padajući pravac koji ima sjecište s osi y upravo plus 4. Dok je kod A to minus 4. Osmi zadatak. Godišnja proizvodnja meda 2017. godine bila je 50 kg, a 5 godina kasnije, 2022. 150 kg. Godišnja se proizvodnja meda svake godine poveća za istu količinu. Kojom se formulom može izračunati godišnja proizvodnja meda gdje je te broj godina nakon 2017. godine? Dakle, s obzirom na ovih 50 kg, mi znamo da mora biti broj 50 u formuli koja je rješenje, tako da nikako B i D, a onda ovaj prvi broj koji se nalazi ispred varijable T označava godišnje povećanje proizvodnje meda. Kako se u 5 godina proizvodnja povećala sa 50 na 150, to ćemo onda ovako zapisati i to je 100 podijeljeno sa 5 ili broj 20. Dakle, trebao bi biti ovdje broj 20 uz varijablu T. Idemo provjeriti koliko je M od 0. Dakle, 2017. godine 20 puta 0 plus 50 je stvarno 50, a onda 2022. M od 5 će biti 20 puta 5 što je 100 plus 50 je 150. Deveti zadatak. Što je skup svih točaka T s koordinatom x, a za sve realne brojeve x ako je a konstanta? Pa a se nalazi na mjestu nepoznanice y, odnosno koordinate y, tako da sve točke koje zadovoljavaju ovaj tu uvjet imaju oblik, recimo jedna točka bi bila 1,a, druga točka 2,a, treća točka 3,a. Dakle, x koordinate se jednostavno mijenjaju, y koordinata ostaje konstantno ista, tako da je to pravac
potpuno paralelan sa osi x, koji prolazi kroz točku A na y osi. U 10. zadatku imamo na slici prikazan vektor A. Vektor završava, kao što vidimo, u točki s koordinatom 4, 2. Dakle, to je 4i plus 2j. Mi tražimo koordinate završne točke vektora 3 polovine a. Dakle, ako bi ovo pomnožili sa 3 polovine, dobili bi tada 6i plus 3j. Odnosno, završna koordinata ovog vektora bi bila u točki 6, 3. 11. zadatak. Koja je točka središte kružnice zadane jednadžbom x na kvadrat plus y na kvadrat minus 2x plus 6y plus 5 jednako je 0. Kao prvo razdvojit ćemo članove koji sadrže nepoznanicu x i malo drugačije zapisati x na kvadrat minus 2 puta x puta 1, zatim članove koji sadrže y plus y na kvadrat plus 2 puta y puta broj 3, tako smo zapisali 6y, i nakon toga broj 5 prepisujemo jednako je 0. U sljedećem redu dodat ćemo još treći član koji nedostaje članu x na kvadrat i minus 2 puta x puta 1, a to je dakle x na kvadrat minus 2 puta x puta 1 plus 1 na kvadrat. Zatim isto to ćemo napraviti sa y, da upotpunimo kvadrat binoma. Ovdje ćemo dodati 3 na kvadrat. Prepisujemo broj plus 5. A onda sa desne strane moramo ovoj nuli dodati upravo ova dva člana koja smo na lijevoj strani pridodali. 1 na kvadrat je 1, 3 na kvadrat je 9, dakle desnoj strani moramo dodati broj 10. I sada ova tri člana na lijevoj strani formiraju kvadrat binoma x minus 1 na kvadrat plus y plus 3 na kvadrat jednako je 10 minus 5 je ukupno 5. I naša jednadžba kružnice je gotova. Prisjetimo se, jednadžba kružnice glasi x minus p na kvadrat plus y minus q na kvadrat jednako je r na kvadrat. Prema tome, središte naše kružnice će biti točka 1 minus 3, a polumjer će biti korijen iz 5. Pitaju nas za središte, pa ćemo odabrati odgovor C. Dvanaesti zadatak, u kojoj se točki sjeku simetrale stranica svakog trokuta. Naravno, to je odgovor pod D. U središtu trokutu opisane kružnice. Da je ovdje umjesto stranica pisalo puteva,
onda bi u tom slučaju odgovor C bio točan. 13. zadatak. Površina trokuta iznosi 80 cm². Koliko iznosi površina njemu sličnoga manjeg trokuta ako je koeficijent sličnosti jednak 2? Možemo ovu površinu označiti sa P i reći da je P kroz P crtano omjer površina jednak K na kvadrat. Odnosno 80 kroz P crtano je jednako 2 na kvadrat ili 4. Tako da je P crtano ili površina sličnog trokuta koji je dimenzijama manji je jednaka 20 cm². U 14. zadatku tražimo zbroj mjera kutova alfa i beta sa skice. Ovu točku ćemo označiti sa A, ovu točku sa B i ovu točku sa C. Zatim ćemo primijetiti kako ovaj dio kuta koji nedostaje do punog kuta iznosi 140 stupnjeva. To je dakle središnji kut, a obodni kut ACB onda mora biti dvostruko manji ili 70 stupnjeva. No sad primijetimo kako u četverokutu ASBC nedostaju samo kutevi alfa i beta, odnosno alfa plus 220 plus beta plus 70 je jednako 360 stupnjeva zbroju kuteva u četverokutu, a to zapravo znači da je alfa plus beta 360 minus 290, odnosno 70 stupnjeva. Petnaesti zadatak. Duljine su kateta pravokutnog trokuta 11 i 17 cm. Koliko iznosi mjera najmanjeg kuta tog trokuta? Dakle, mi tražimo kut alfa. A znamo da je tangens kuta alfa jednak omjeru nasuprotne katete i priležeće. Dakle, u ovom slučaju to je A kroz B. Prema tome, alfa će biti tangens na minus prvu od A kroz B, odnosno 11 sedamnaestina. A to iznosi 32 stupnja, 54 minute i 19 putnih sekundi. 16. zadatak. U trokutu je nasuprot kutu mjere 72, stranica duljine 10,3. Kolika je duljina stranice nasuprot kutu mjere 58 stupnjeva? Znači, recimo, tražimo stranicu B. Nakon što postavimo sinusov poučak, A kroz sinus alfa jednako je B kroz sinus beta, možemo reći da će stranica B biti nakon množenja sa sinus beta A puta sinus beta kroz sinus alfa. Odnosno, to će biti 10,3 sinusa 58 stupnjeva podijeljeno sa sinus 72. I kad to izračunamo, odgovor će biti 9,18. 17. zadatak. Na skici je istaknuta ravnina BCH u kvadru, koji je od navedenih pravaca paralelan s tom ravninom.
Imamo FA, taj pravac nije sigurno paralelan, FB sječe ravninu pod nekim kutom, FE također i FG je naš točan odgovor. Jer ako ga nacrtamo, FG je naravno paralelan sa ovom ravninom. Kao i recimo pravac AD. 18. zadatak nas pita koliko iznosi polumjer kugle dobivene pretapanjem metalne kocke brida duljine 5 cm. Ako pretopimo metalnu kocku u kuglu, tada se volumen kocke i kugle može izjednačiti. Volumen kocke je A na treću ili 5 na treću. A volumen kugle je 4/3 R na treću pi. Sada ćemo sve pomnožiti sa 3. 5 na treću je 125 puta 3 je 375. Jednako 4pi puta R na treću. Nakon toga podijelimo sve sa 4pi. I R će onda biti treći korijen iz 375 kroz 4pi. A to je odgovor pod C, 3,1 cm. 19. zadatak. Koja od navedenih tvrdnja vrijedi za realni broj t kojemu je pridružena točka E od t istaknuta na slici? Prvo ćemo označiti kosinus i sinus t. Pronaći ćemo vrijednost kosinusa, približno je to 0,4, a vrijednost sinusa je minus 0,9, približno. Prema tome, kosinus je definitivno veći od sinusa. Tako da odbacujemo odgovore C i D. I sad nas još samo zanima je li tangens u četvrtom kvadrantu pozitivan ili negativan. Ako znamo da tangens dobijemo tako da povučemo pravac kroz ishodište, a pravac tangensa je smješten ovdje, vidimo da će plavi pravac sjeći crveni pravac tangensa u negativnom dijelu. Dakle, birat ćemo odgovor A. U četvrtom kvadrantu tangens je pozitivan, odnosno negativan. 20. zadatak. Čemu je jednako I na potenciju 4k minus 5? Ovo možemo rastaviti kao I na 4k pomnoženo sa I na minus 5. I na 4k ćemo napisati kao I na četvrtu, pa na potenciju k, puta I na minus 5 je 1 kroz I na 5. I na četvrtu znamo da je jednako broju 1. 1 na bilo koji broj k ostaje 1, puta 1 kroz I na 5. I sada, kad smo dobili zapravo rezultat 1 kroz I na 5, možemo ga raspisati kao I na četvrtu puta I na prvu, odnosno 1 kroz, s obzirom da je ovo jednako 1, to je 1 kroz I. Ako to racionaliziramo,
dobit ćemo minus i kroz minus i na kvadrat. A minus i na kvadrat je 1. Tako da je odgovor minus i, odnosno a. 21. zadatak. Koji od navedenih nizova nije aritmetički niz? Pod A je aritmetički niz koji ima razliku članova jednaku 3, minus 5 plus 3 je minus 2, minus 2 plus 3 je 1 i tako dalje. Drugi niz je također aritmetički, D je jednak 1. I četvrti niz je aritmetički, ovo je padajući niz sa D jednako minus 2. Jedini niz koji nije aritmetički je dakle pod C. Ovdje članovi alterniraju između 1 i minus 1 i to nije karakteristika aritmetičkog niza. Zatim, tražimo funkciju čija je domena od 3 uključeno do plus beskonačno. U A slučaju domena je cijeli skup realnih brojeva bez broja 3. Zatim u B slučaju imamo da je x minus 3 veće ili jednako od 0, jer se x minus 3 nalazi pod drugim korijenom, odnosno x će biti veći ili jednak od 3. I to je upravo rješenje koje mi trebamo. U C slučaju domena bi bila samo nešto malo drugačija od 3 do plus beskonačno bez uključenog broja 3, jer logaritam od 0 nije definiran, a apsolutna vrijednost ima domenu skup realnih brojeva. I u 23. predzadnjem zadatku ovog dijela imamo derivaciju funkcije x puta sinus x. To je produkt, dakle kod derivacije napravit ćemo x derivirano puta sinus x prepisano plus x prepisano puta sinus x derivirano. Derivacija x je 1 puta sinus x plus x puta derivacija sinus x je kosinus x. Tako da je odgovor sigurno pod D. I posljednji zadatak. Na slici je prikazan graf derivacije f crtano, funkcije f na intervalu minus 3, 2, na kojemu od navedenih intervala funkcija f raste. Dakle, rast funkcije je na onom intervalu gdje je graf prve derivacije pozitivan, odnosno poprima pozitivne vrijednosti, a to je ovaj tu dio. Tako da ćemo odabrati interval od minus 3 pa sve do ove točke, dakle minus 2. I to je odgovor A. I stigli smo do kraja prvog dijela. U idućem videu ćemo onda riješiti zadatke kratkog odgovora. Lijep pozdrav i do idućeg videa.